tema dana, opoziv ministra vanjskih poslova. Kako ćete se postaviti u toj situaciji i jeste li spremni? Pa naravno da smo spremni. Jasno je da je Grlić Radman, poznati GGR, već odavno trebao otići. Podsjetila bih također da on nije jedini. Dakle, imamo niz pretendenata na one koji bi prvi trebali otići, a činjenica je da je vrijeme da cijela HDZ-ova vlada ode. Dakle, osim Grlića Radmana, oni koji su tu u prvom redu su svakako ministar Banožić, a također i ministar Filipović, koji još uvijek nije smijenio Barbarića. Dakle, tu je također i Barbarić u nizu koji bi trebao otići. Dakle, čovjek koji ilegalno gradi, krši hrvatske zakone. Nitko nije odgovarao za aferu plin za centrum. A mi zapravo od premijera samo slušamo i dobivamo nekakvu instagramičnu sliku Hrvatske koju nam svaki dan iznova gura. Uvijek prime time termin, kao što znaju, dakle to će trajati opet do dugo u noć. I jasno je, to je tak već sad transparentno da HDZ to namjerno tako radi, da javnost koja bi eventualno bila zainteresirana da čuje nešto, da to ne može čuti. Mislim, to je ono, kako da kažem, to je antidemokratski, to se tako ne bi trebalo raditi, ali HDZ to radi već u kontinuitetu i očito je da neće stati. Ako sam dobro izbrojao, Andrej Plenković da ste osad u svom mandatu vodi 21-0 u pitanju opoziva, dakle nijedan opoziv u Saboru nije prošao, mislite li da će ovo puta biti drugačije? Pa mislim, on ima ruke koje ima, kao što znate, a i vjerojatno one koje čekaju u redu da uskoče među vladajuću većinu. Tako da kada dođe do glasanja, tu je, nažalost, još uvijek u prednosti, tako da to ne očekujem, jer on do sada, ne samo u ovom, nego i u proteklom mandatu, pokazao da nema nikakvu namjeru preuzeti odgovornost za svoje kadrovske odabire. Nego on te kadrovske odabire čuva i brani dok ne dođu i ne pohapse ih, otprilike na toj razini, a onda se ljuti kad ga se za to pita i kaže da to nije tema. Ali ako ćemo opet u brojkama, 12 slučajeva je bilo kada su ministri preživili opoziva, onda nisu ostali dugo na mandatu nakon toga, bili su smijenjeni ili pojedinačno ili u vidu nekakvih rekonstrukcija vlade, ti ministri koji su bili pred saborskim zastupnicima sa zahtjevom za opoziv. Mislite li da smo preblizu izbora da bi se i u ovom slučaju ponovila ista situacija ili mislite da bi imamo razmijeniti sam Grlića Radmana? Mislim da smo preblizu izbora i da je to neugodna situacija za njega, što i pokazuje svojim nervoznim istupima od dvije Hrvatske i tako dalje. Da je njemu zapravo sada neka ozbiljna rekonstrukcija vlade koja je, ko što rekao, nužna, da mu je preblizu izbora i da to neće sada raditi. Nego će nas uvjeravati da smo svi ludi i da zapravo živimo u najboljem od svih svijetova. Kada se kažu da krimena nema jer je u pitanju greška koju je Grlić Radman ispravio i nema razloga da dobro. Pa mislim, kako da vam kažem, rekao je premijer neki dan kad je govorio o dvije Hrvatske, just look at the numbers, kao da bi nam svima objasnio koliko je on u pravu i kako su brojevi na njegovoj strani. Pa ja se i u slučaju Grlića Radmana i generalno slažem s njime, just look at the numbers. Dakle, on ima ministra koji zaboravi 2 milijuna eura upisati u karticu. On ima šefa državne firme koji ima 63 nekretnine. To su njihovi brojevi. Pozivam građane da pogledaju svoje brojeve, kolike oni plaće dobivaju i kolike su cijene u dućanima i time će sve biti jasno. Pozivam građane da se zapitaju kako je moguće da netko zaboravi upisati 2 milijuna eura imovinsku karticu. Kako je to moguće? A istodobno zarađuje od firme koja ima monopol na tržištu u suradnji s državom, u kojoj je on ministar. I sad ćemo reći da tu nije ništa sporno i da nema nikakvog razloga za smjenu. Hrvoje Zekanović je danas otvorio zanimljivu temu vezano za vašu kolegicu Sanju Benčić. Optužio je, odnosno iznio je podatke da je 2001. godine protiv nje podnijeta prekršajna prijava zbog prodaje, neovlaštene prodaje pirotehnike. Znate da je nešto to? Ne, ali mogu vam reći da inače ne slušam kolegu Zekanovića jer je moj dojam da on ima neurotoksični učinak. Možda ne stanice se ne obnavljaju, tako da to može uzrokovati trajno oštećenje.